Ljubitelji digitalnih tehnologija, dobrodošli u još jedan terminal. Pred vama je još jedna epizoda bogata raznovrsnim sadržajem, a u kojoj dominira ovaj lijepi poslovni 2 u 1 uređaj iz kompanije Dell. Predstavljamo prvu džepnu kameru koja snima 8K video, zatim jednu ekstenziju za web browsere koja će unaprijediti korištenje YouTube-a. Dok u dijelu vezanom za igre ovaj put umjesto recenzije imamo novosti, a sa novostima samo iz IT svijeta sve i počinjemo. Uživajte! Uz high-end premium procesore Ryzen Threadripper 3970X sa 32 jezgre i Threadripper 3960X sa 24 jezgre, AMD je predstavio i najbrži desktop procesor usmjeren ka potrošačkom tržištu, Ryzen 9 3950X. AMD-ova 7-nanometarska Zen 2 arhitektura pokazala se odličnom podlogom za izgradnju ovog procesora. Riječ je o procesoru sa 16 jezgri i 32 treda koji dolazi u AM4 formatu sa radnim taktom od 3,5 GHz, odnosno 4,7 GHz u boost modu i uz TDP od 105 W. Prisutno je 512 KB dodijeljenog L2 keša po jezgri i 64 MB L3 keša, tako da čip ima ukupno 72 MB keša. Sve ovo bi ga trebalo učiniti odličnom alternativom Intelovom 12-jezgrenom i 9920X procesoru uz znatno nižu cijenu koja će iznositi $749. Iz AMD-a tvrde da novi procesor nudi 22% bolje performanse u odnosu na prethodnu generaciju procesora, pa se može očekivati da privuče veliku pažnju potrošača koji žele dobiti vrijednost za novac uložen u izgradnju računara. Ryzen 9 3950X će na tržištu biti dostupan od kraja novembra. U svoju liniju monitora namijenjenih profesionalnim korisnicima koji se bave obradom fotografija i videa, kompanija Dell je dodala model koji se od konkurencije ističe sigurno po jednom detalju – kolorimetru. Pod oznakom UP2720Q Dell će ponuditi prvi monitor na svijetu koji dolazi s ugrađenim kolorimetrom, odnosno alatom za kalibraciju ekrana, a omogućava da prikaz boja na njemu bude što precizniji. Pored toga odlikuje ga 10-bitna IPS matrica sa 3840 x 2160 piksela rezolucijom uz 60 Hz osvježavanje slike. Monitor može prikazati preko 1 milijarde boja, a podržava 100% Adobe RGB spektra. Tu su još osvjetljenje od 250 nita, kontrast od 1300:1 te brzina odziva od 6 milisekundi. Od priključaka tu su 2 HDMI porta, 3 Thunderbolt porta te 1 DisplayPort, audio priključak i USB hub. Monitor na tržište stiže početkom iduće godine, a cijena će mu iznositi nemalih $1999. Danas vaše znanje testiramo opet jednim pitanjem za igrače, ali možda može proći i u nekom kvizu kao neka zanimljivost. Pitamo vas, da li znate koja PC igra je bila u svemiru? Strpite se, za 10-tak minuta odgovaramo. Iako smo konvertibilne ili 2 u 1 uređaje najčešće navikli da viđamo iz kompanije Lenovo, i kompanija Dell jako dobro stoji na tom polju. Evo šta može ponuditi jedan njihov poslovno orijentisani hibridni uređaj iz Latitude serije. Iza oznake Dell Latitude 7390 2-u-1 krije se uređaj namijenjen svima koji traže poslovnu mašinu lake prenosivosti. Riječ je o uređaju vrlo kompaktnih dimenzija koji nas je oduševio svojim dizajnom i kvalitetom izrade. Kućište je izrađeno od legure magnezija, a čitavom svojom površinom, osim tipki na tastaturi, presvučen je vrlo tankim slojem gume koja ostavlja odličan dojam prilikom korištenja, a ujedno sprječava klizanje. Također, mehanizam za pretvaranje laptopa u tablet ili neki drugi mod rada, stand, vrlo je čvrst i pouzdan. Sve to ne iznenađuje obzirom da je certificiran MIL-SPEC 810G standardom sa otpornošću na ekstremne temperature, prašinu, udarce i vibracije. 13,3-inčni ekran gotovo bez bočnih ivica jedan je od razloga njegove kompaktnosti. Ekran ima odlične karakteristike. Full HD rezolucija, odlični uglovi vidljivosti i realan prikaz boja pružit će potpuni užitak rada na ovom uređaju. Jako pozadinsko osvjetljenje također pomaže da se ublaži reflektirajuće okruženje na sjajnoj površini ekrana. Pokretačko tijelo bazirano je oko četverojezgrenog Core i5-8250U procesora 8. generacije sa radnim taktom od 1,8 GHz koji se u turbo režimu penje na 3,4 GHz. Uz njega je integrisana Intel UHD Graphics 620 kartica sa kojom se sigurno nećete ništa ozbiljno igrati, osim nekih casual naslova. Međutim, uz 8 GB radne memorije i 256 GB prostora na SSD-u, ovo je sasvim agilna hardverska osnova za sve vrste uredskih poslova i više multitasking zadataka. Tastaturu sa pozadinskim osvjetljenjem možemo ocijeniti veoma dobrom, jer je zbog kompaktnih dimenzija cijelog uređaja zadržala raspored i dovoljno prostrane tipke za kucanje i dužih tekstova, a svidio nam se i ugodno osjetljiv touchpad sa izdvojenim tipkama. Spisak portova odgovara jednom poslovnom uređaju. 2 USB-C porta, 2 USB 3.0 porta, HDMI izlaz, 3,5 mm audio priključak te slot za microSD kartice koji može poslužiti kako za čitanje, tako i za proširenje internog SSD-a, ali i slot za USIM kartice za mobilni internet, što poslovnim korisnicima može biti veoma neophodno. Sve ovako lijepo upakovano moralo se odraziti i na trajanje baterije koja je na našem testu HD video reprodukcije izdržala fantastičnih 9 sati i 43 minute, što ovaj uređaj smješta u sam vrh ponude kada su u pitanju konvertibilni uređaji. Na sve ovo možemo dodati Windows 10 Pro licencu i jednostavno doći do zaključka. Dell Latitude 7390 je lijepo uobličen primjer jednog 2-u-1 uređaja, pa ako tražite kvalitetnu, sigurnu i lako prenosivu poslovnu mašinu sa odličnom baterijskom autonomijom, ovaj uređaj je itekako vrijedan pažnje. Dok se još uvijek borimo sa prihvatanjem 4K sadržaja, tehnologija neumoljivo napreduje dalje, pa smo tako dobili i prvu džepnu kameru koja omogućava snimanje u 8K rezoluciji. Međutim, ni to nije sve. Kineska kompanija Kandao Technology predstavila je QooCam 8K, prvu kameru koja se može porediti sa dimenzijama današnjih telefona, a koja je u mogućnosti snimati video u visokoj 8K rezoluciji. No, pored toga, ovo je ujedno i kamera koja snima 360 video, obzirom da s obje strane ima po jedan senzor od 20 megapiksela. Da bi rukovanje bilo jednostavnije, ugrađen je 2,4-inčni OLED ekran osjetljiv na dodir, a pored 64 GB internog prostora za pohranu podataka, na raspolaganju je i microSD slot za njegovo proširenje. Zahvaljujući naprednoj stabilizaciji slike po 6 osa, kamera će ponuditi vrlo atraktivne stabilizovane snimke, a uz QCam aplikaciju na nekom mobilnom uređaju moguće je dodatno primjenjivati efekte te editovati i kreativno unaprijediti sadržaj. Pored 8K rezolucije omogućeno je i snimanje 4K sadržaja uz maksimalnih 120 frejmova u sekundi, što je i više nego dovoljno za super usporene snimke. Baterija kapaciteta 3600 mAh puni se preko USB-C porta, a uz ugrađeni mikrofon dostupan je i 3,5 mm audio port za spajanje eksternog. Na kraju zanimljivo je i to da uz sve mogućnosti ovog uređaja cijena nije basnoslovna i iznosi $590 u prednarudžbama. YouTube definitivno nije zamišljen i ne izgleda kako bi to većina korisnika željela kada su u pitanju gledanje videa ili slušanje muzike. Međutim, na svu sreću, ima i onih koji pokušavaju unaprijediti stvari ili olakšati njihovo korištenje. Evo jedne ekstenzije za web browsere koja bi vam YouTube mogla još malo uljepšati. Enhancer for YouTube je ekstenzija dostupna za sve popularne web browsere, što uključuje Chrome, Firefox, Operu i Edge. Nakon brze i jednostavne instalacije, pri prvoj posjeti YouTube-u na dnu stranice ćete uočiti mali toolbar sa nekoliko izdvojenih alata kao što su gašenje reklama, aktiviranje cinema moda, boostanje glasnoće ili recimo nama vrlo zanimljiva opcija izdvajanja YouTube videa u poseban player kao pop-up prozor. Cijeli toolbar je prilagodljiv vlastitim potrebama kroz veoma bogate postavke ekstenzije, gdje između ostalog možete mijenjati i kolornu temu cijele stranice, ali podesiti i niz drugih opcija koje se mogu automatski pokrenuti kada se YouTube stranica učita, poput veličine video flera, da se podesi određena glasnoća, da se odmah otvori cijeli opis videa i slično. Omogućeno je korištenje i kratica sa tastature koje možete sami podešavati, pa u slučaju da imate ideje kako sa ovom ekstenzijom unaprijediti iskustvo korištenja YouTube-a, ista vas neće koštati ništa da je isprobate. Potpuno je besplatna. I dok čekamo zvanično lansiranje Googlove Stadia platforme za streaming igara, protekle sedmice smo konačno saznali koje igre će biti dostupne na istoj odmah nakon njenog lansiranja. Među udarnim launch naslovima se svakako ističu prošlogodišnji open world epovi Red Dead Redemption 2 i Assassin's Creed Odyssey, a tu je i više nego solidni Mortal Kombat 11 kao i Destiny 2. Pored navedenih, Google će korisnicima Stadije ponuditi još i kompletnu novu Tomb Raider trilogiju, uvijek zabavni Just Dance i to njegovu najnoviju verziju, kao i nekoliko manje poznatih naslova, uključujući nama vrlo dragu ritam igru Tamper. Stadija će u početku biti dostupna isključivo u 14 odabranih država, i to u plaćenim Founders Edition i Premier Edition verzijama, dok će besplatna verzija servisa korisnicima postati dostupna nekada u toku iduće godine. Svega 2 sedmice nakon izlaska, novi Call of Duty je već dobio prve dodatne multiplayer mape, od kojih prvu nazvanu Shoot House moguće je igrati u 6x6 modovima, a drugu, poznatiju kao Krovnik Farmland, isključivo u 32x32 Ground War modu. I što je najbolje od svega, obje mape su vrlo zabavne za igrati. Shoot House je manja i dinamičnija od novih mapa, dok nam se Krovnik Farmland svidio još i više, jer nas, baš kao i druge Ground War mape, podsjeća na Battlefield u kojem možemo uživati u vrhunskom Modern Warfare napucavanju. Pored mapa, prvi veliki update za Call of Duty Modern Warfare donio je i Hardpoint, novi igrivi mod u kojem timovi svako malo pokušavaju osvojiti i kontrolisati nove lokacije na mapi. Naravno, Infinity Ward nije zaboravio ni na balansiranje igre, pa su tako u ovom updateu smanjili efektivni domet zloglasne 725 sačmarice, da bi nekoliko dana kasnije objavili još jednu zakrpu za igru, koja između ostalog mijenja spawn sistem i kontrolne tačke na loše balansiranoj Piccadilly Circus mapi. A evo i odgovora na naše pitanje da li znate koja PC igra je bila u svemiru. Vjerovatno su odmah mnogi poskočili i rekli Tetris. Što je tačno, jer se radilo o džepnoj konzoli koju je ruski astronaut ponio sa sobom 1993. godine na svemirsku stanicu Mir. Međutim, prva PC igra u svemiru bio je legendarni StarCraft, što je obzirom na tematiku igre sasvim prikladno. Igru je 1999. godine sa sobom ponio astronaut Daniel Berry, pri čemu je igra prešla više od 5 miliona kilometara u 9 dana i uspješno se vratila na zemlju. A evo, i mi se lagano moramo prizemljiti i odjaviti. Na programu smo ponovo za 7 dana, a do tada website, Facebook, YouTube. Znate gdje nas možete pronaći. Ćao terminalci!